jedno pitanje, ako može. Recite, danas se predsjednik vlade sastaje sa sindikatima. Što mislite da će doći do nekakvih dogovora da ne bude štrajka po vama? Mislim da će sad sve, da će se sve više i više sindikati buditi, s obzirom da je nekako nastala ta pukotina sa prvim sindikatima koji su izvojevali nekakvu pobjedu u smislu povećanja određenih uvjeta. I taj jedan sad sustav ćemo gledati kroz sljedeću godinu dana, s obzirom da je predizborna godina i da će sustav kao takav morat trpjeti takve sastanke stalno. Dakle, svaki od sindikata će sad izlaziti i tražiti svoje uvjete. Prema tome, nešto će sigurno uspjeti dobiti s obzirom da je predizborna godina. To je ono što očekujemo.